Dobar dan i dobro nam došli u TV Obločac. Pogledajmo koliko su spretni u vožnji automobilom članovi automoto kluba Križevci. U Križevcima smo posjetili automoto klub koji dugi niz godina djeluje društvenim i uslužnim djelatnostima, kako za svoje članove, tako i za ostale građane grada Križevaca. Predsjednik automoto kluba Križevci, gospodin Dragutin Srećec, predstavio se u nekoliko rečenica i rekao koje se sve djelatnosti provode u ovome klubu. Mogu reći da imamo od stanice za tehnički pregled, mehaničke radionice, uređaja za geometriju vozila, zatim vulkanizersku radnju, praonicu automatsku, zapravo ne automatsku, ispravljam se, nego ručnu, jel da, na, ali koja se pokazala kao dobro došla. Mislim da time ispunjavamo sve zahtjeve naših članova. Pored toga imamo autoškolu koja odlično radi, odlično je opremljena, imamo dobro educirane instruktore, predavače, imamo ispitno mjesto potpuno informatički opremljeno i spojeno sa centrom u Zagrebu. Tako da zbiljam, ovaj klub je jedan od prestižnijih i uglednijih i dovoljno uzoran da može biti jedno ogledno mjesto za strane delegacije koje dolaze u Hrvatsku i žele imati jednu potpuniju informaciju o djelatnostima HAK-a i njegovih udruženih klubova. Što se tiče društvene djelatnosti i športske djelatnosti, organiziranja natjecanja počinju od davnine, od 51. kada smo osnovani, što je bio i glavni razlog da se udružimo i organiziramo natjecanja. Mi imamo, recimo, što se tiče tih sportskih rezultata, pojedinaca koji su osvajali, kao Ljeljak Zdravko, za bivše države nekoliko godina uzastopce prvenstvo u klasi 125 i 250 kubika. Tu imamo i drugih vozača koji su stvarno postigli dobre rezultate. Od mlađih generacija tu su braća Višak, tu je Kemenović, Dražen. Sad kada će čuti da ga svrstavam među mlađe generacije, bude mi rekao hvala, ali ipak tu je, neće mu biti krivo. Dakle, da ne nabrajam dalje, uz ispriku svima onima koje nisam spomenuo, znate. A stvarno su puno toga doprinijeli za ovaj klub. Mi njegujemo šport u brzincima, u cestovnim moto utrkama koje su poznate u Križevcima i po tome se motoklub Križevci prepoznaje u Hrvatskoj, a i vani. Koliko smo dovoljno poznati, govori i činjenica da recimo natjecatelj Tomasini iz Trsta dolazi ovamo u Hrvatsku voziti, ne vozi tamo za Istrijane, nego tu, jel da, jer se osjeća kao doma, ugodno i tako. I takav odnos građanstva i sponzora prema motoklubu rezultirao je činjenicom da smo 12 godina za redom ekipni prvaci Hrvatske u brzincima. Mi smo i ekipno osvajali prvenstva u motoslalomu i tu su dobitnici zlatne kacige.
Tajnik automotokluba Križevci, gospodin Stjepan Peršin, uveo nas je u vožnju spretnosti koja se za sve članove kluba organizira u cilju povećanja sigurnosti u prometu. Vozači malo pripremamo za zimske uvjete vožnje koja dolazi. Simpatično je to na našem poligonu pokazati vožnju spretnosti između čunjeva, stati na određeno mjesto, dodirnuti prvi čunj, ne dodirnuti drugi. Znači, to je jedna vožnja spretnosti koju mnogi drugi klubovi organiziraju, ali evo ga, mi to dva puta godišnje organiziramo. U ovoj godini smo išli u Budimpeštu s našim članovima i vozačima. A sad, evo ga, danas je vožnja spretnosti na poligonu, a u subotu, znači sutra, smo u Trakošćanu. Znači, u Trakošćanu taj je dio vezan, jasno, turistički, prema tome, jedan broj naših članova vidi interes i druženje u klubu kao jedno od glavnih čime mi kao Automoto klub Križevci privlačimo svoje članove. Mislim da ovaj veliki broj danas vozača govori o interesima, preko 52. Treba reći da smo podijelili u tri skupine. Znači, jedna su skupina vozači, druga su skupina vozačice i mladi vozači koje imamo iz naše tri srednje škole, iz gimnazije, srednje gospodarske i srednje škole Ivan Seljanec. Na taj način vodimo brigu baš o vozačima i vozačicama automobila. Sljedeći prilog donosi neke od sudionika vožnje spretnosti koja se odvijala na poligonu Automoto kluba Križevci. Vozim ovoga u Haku već godinama, ima već jedno 20 godina. Eto, većina sam u prva, pa recimo bila sam i druga i treća, tako da ovoga, jako nam se lijepo družiti ovoga u Haku. Eto to. Kako su današnje iskustva bila u vožnji? Pa bilo je super, bilo je super. Vozim od 74. godine, ovo mi je prvi puta da nastupam na jednom natjecanju u reliju automoto društva, a o uspjehu ćemo vidjeti. Ako je bilo dobro ili ako nije, ali svejedno želim zahvaliti svojem instruktoru. Gledajte, s obzirom da mi je prva vožnja na takvim natjecanjima, ja sam zadovoljan. Ono. Što očekuješ? Pa nadam se dobrom mjestu, nekoj dobrim bodovima. Nisam baš presretan svojom vožnjom, moglo je biti bolje. Mlad vozač, sam vozim dva mjeseca, tako da, a ne nadam se pre dobrom rezultatu, tako da. Član sam ovog automoto kluba od 1968. godine, otkad počinju i moji počeci automoto relija. Od sve ove godine unazad, uglavnom sam učesnik svake godine, prošli smo jako puno, Nica, Rim, Šibenik, Prag, Cirih. Član sam Haka dugo godina i mogu reći 6 puta za redom pobjednik ovih naših natjecanja koje imamo. Znači, da imam sreće u životu, može biti nešto drugo. Malo znanja, imam izuzetno puno kilometara u rukama i nisam na sreću imao nekakvih nezgoda u životu. Mogu reći da sve u redu. Inače bih mogao reći da Automoto klub Križevci, jedan od možda najuzornijih klubova u Republici Hrvatskoj. Svake godine se organizira izlet, bi rekao, na području Hrvatske ili izvan Hrvatske i još jedan izlet bliže, kao što je i ove godine u Hrvatskoj Zagorje. Znači, nije to samo kod nas kurtoazija, nego stvarno izuzetno druženje. I mislim da su kolege, članovi Haka, zajedno sa suprugama idemo, da smo jedna prava ekipa i mogu reći izuzetno dobri ljudi, možda malo poznijih godina, ali to je znak iskustva, ljubavi i svega drugoga. Drago nam je, recite nam evo o današnjem reliju koji smo upravo vidjeli, znači nešto malo o tome. Pa mogu reći da mi je izrazito drago vidjeti mlade natjecatelje. Znači, to je velika stvar da ima podmatka, da ima nekog iza nas ko nas nasljeđuje. Mogu reći
Žene su izuzetno, evo je puta jedna kolegica je vozila fantastično prvi puta i mogu reći da su svi bili dobri, svi su se trudili, neko sa više ili manje uspjeha, ali ja mislim da je to sve jedno veliko lijepo druženje. U osnovnoj školi Grigor Vites u Žabnu održao se književni susret sa Željkom Jurić Mitrović. Dana 31. listopada 2013. godine osnovna škola Grigor Vites Sveti Ivan Žabno organizirala je književni susret sa Željkom Jurić Mitrović, djevojčicom u plavom kaputiću, koje se prisjećamo iz stradanja Vukovara i njenih stanovnika u Domovinskom ratu. U programu su sudjelovali učenici i učitelji osnovne škole Grigor Vites Sveti Ivan Žabno, ženski pjevački sastav kulturno-umjetničkog društva Tomislav te tamburaški orkestar osnovne škole Grigor Vites i Svetog Ivana Žabno. Prigodne riječi Željki Jurić Mitrović uputila je ravnateljica škole Nevenka Bajsić. Nikada nećemo zaboraviti Željkine lijepe plave oči iz kojih je potekla rijeka suza. Svaka suza značila je bol, patnju i pitanje zašto? Zašto naš voljeni Vukovar? Zašto naša prelijepa Hrvatska? Zašto su nam uzeli djetinjstvo? Draga Željka, i mi smo plakali s tobom, kao i onih tužnih, nesretnih dana, i danas još uvijek se pitamo, zašto? Strahote koje je tada doživjela u razrušenom Vukovaru ostale su je u trajnom pamćenju od njena djetinjstva, te poticaj da počne pisati pjesme o stradanju njenog grada i domovine. Do sada je napisala dvije zbirke pjesama, Moja rijeka suza i Hrvatskim generalima. Književni susret omogućuje učenicima osnovne škole da svojim pitanjima saznaju što se to dogodilo u Vukovaru jednoj šestogodišnjoj djevojčici. Evo, prije svega sve lijepo pozdravila i zahvalila na pozivu, a posebno bi pozdravila Čikanišu, Lacinu tatu, je Lacio bio prijatelj mog djetinjstva koji je najbolji više dosta. A što se tiče plavog kaputića, on je sentimentalno vezan za mene i za moje djetinjstvo, jer u biti ljudima je čudno kad ja kažem da je meni rat bio najljepše razdoblje u životu, ali tada sam osjećala neku sigurnost i kad su bili najžešći napadi na grad, uvijek bi došao neko od branitelja, ili Jacu, ili Šnicla, ili moj ujak. Tako da nikad nismo bili sami, uvijek smo osjećali tu neku sigurnost. Sjećate li se nekada u obitelji događaja iz 1991. ili to sve pokušavate zaboraviti? Pa neke stvari jako teško zaboraviti, a i ne želim neke stvari zaboraviti. Eto, ja sam danas majka, imam svoje dijete, mislim da bi trebalo djeci pričati što više o tome i trebalo bi djeci ukazati u biti šta su hrvatski branitelji napravili za ovu domovinu i naši dragi generali i da se to ne bi trebalo zaboraviti. Eto, nama danas nameću ćirilicu u gradu, a ja se danas pitam uopće zašto su se oni borili, ako oni sad nama opet nameću neko srpstvo i stvaraju nam neke tenzije, ne samo u Vukovaru, nego u cijeloj Republici Hrvatskoj, jer ipak su pali mnogi životi za ovu Hrvatsku. U doba rata bili ste šestogodišnja djevojčica, jeste li se bojali? U biti ja nisam bila svjesna šta se oko mene događa, ali tu ni nije mogao postojati neki strah, jer uvijek je bio neko, ili bi došao Ujo, ili bi došao Blago, ili bi došao Tomislav Merčep ili Aco. Uvijek je neko bio s nama, tako da nismo imali vremena osjetiti taj strah što se tiče rata i granatiranja na zgradu. I čak su s nama bili dečki iz Hosovca, njih 43. Eto, njih 43, jedan je ostao, u biti dvojica su ostala samo živa, a za neke još ne znam uopće gdje su im kosti. Kako vi obilježavate dan sjećanja na Vukovar, ima li neko posebno mjesto u vašoj obitelji?
Pa ja svake godine idem u kolonu sjećanja do Aleje branitelja, a prvo odredište kad krene kolona nove bolnice, prvo stanem na mjesto gdje su ubili mog prijatelja Acu i tamo zapalim svijeću i pomolim se i to je to. Na kraju književnog susreta Željka Jurić-Mitrović dala nam je kratak intervju za emisiju TV Obločec kojeg donosimo u prilogu. Pa eto, ja sam jako iznenađena, pozitivno. Djeca su me baš razveselila, čak su mi šokirala s nekim pitanjima. Malo mi je bilo teško odgovarati, ali eto. U sljedećem prilogu gospodin Ivo Kovač-Kaj iz Koprivnice razveselio nas je novim pjesmama. Ivo Kovač-Kaj pjesnik je i skladatelj iz Koprivnice. Aktivno se bavi glazbom i ima iza sebe nekoliko izdanih albuma te svira u grupi Gruntovec Band. Svoj glazbeni rad predstavio nam je u razgovoru kojeg je zabilježila naša ekipa TV Obločeca. Prije toga već pred jedno leto dana sam sudjelovao u jednom programu u jednom spotu koje je moj pajdaš Miro Evačić organizirao, poznat etnoglazbenik iz Koprivnice, a i šire. I to je bil spot pod nazivom Kopan grabu, gdje sam ja autor teksta i glazbe i aranžmana, s tim da je u tom aranžmanu za taj spot, za taj video uradak Miro drugačiji, malo moderni aranžman napravio. A ovaj spot koji nosi naziv Moja makina, to je s jednog mojeg albuma kojeg sam snimio pred 2 leta. A pesma je naišla na dosta dobar odaziv, pa sam mislio da bi bilo dobro, osim ono kad sam na radijama čuje, na radio postajama, da bi bilo dobro snimiti i taki jedan takav je video uradak. Tada sam to napravio. Sviram s Gruntovec bandom ili poznatim kao Piano band. Jako jedan, jako simpatičan sastav koji ima nervatno izraženo humoristično pristup i glazbi i scenski nastup, tako da ljudi to ima radi i drago mi je njima nastupali. Ali ono kaj je, treba reći, to je ja od 90. sviram sam. A već isto nam stvar sviram sam, to je takozvani ona one man band, čovjek orkestar. I kad danas su običajno klavature, gore ritam, sekcije i tako dalje. A ovo, kad se tiče ovog uradka, video uradka, to je jedan, kako sam rekel, jedan od predzadnjih CD-a. A zadnji je bil ovu godinu, ovo leto, snimljen pod nazivom Podravska pita. Dove sam snimil šest nosača zvuka, kako to bili popularno. I prvi je bil Kaj za kraj. To vrijeme, to je bilo prije 15 let, to vrijeme još nije ni bilo CD-a, bar ni tu pri nami, nije bilo diskova, pa je ostal samo zabilježen na traku. Ovi ostali normalno stvari imaju i kazete, a i na CD-u, na diskove. Recite, koliko vi instrumente svirate? Pa sviram gitaru, znači ritam, solo, bas, sviram jazz trubu, harmoniku, bubnjeve, evo to. A recite malo, a druge sad pjevače je dolaze pitat, daj mi napiše pjesmu neko, daj mi neke slože, mislim da je razgrave neke, zato čuo sam da ste za druge, ko ste napisali? Pa evo, ono, Morti, kaj Morti treba spomenut, da je nekoliko. Ja sam član inače jedne literarne sekcije. I to ona ima pjesnika, ljudi pišu pjesme, pa sam ima nekoliko zaumbiljom napišu da napišem glazbu, da na postojeći tekst skladam. Ali ono kaj Morti najbolje zišlo on, to je kaj su me cure iz centra, cice tako zvane iz Koprivnice, zamolio da im napišem par pjesmi. Ja sam napisao jednu, dva uradka su tako malo, ajde bi čovjek rekao, zišlo vun. Posebno na festivalu Kremure i Drave, gdje su sa pjesmom Gdje su dečki, ono kak ide godišnja priča po popularnosti, osvojile prvo mjesto. I tada koliko čujem, koliko sam vidio, baš novinama, ne, spremao se snimiti po toj pjesmi spot.
Na kraju ovoga priloga za gledatelje emisije TV Obločec donosimo video uradak za pjesmu Moja makina. Na motoru dok se peram ja, benče takaj petratora, stori mladi dekle žene si gledaju samo mene. Na motoru dok se peram ja, stori mladi dekle žene si gledaju samo mene. Na motoru dok se peram ja, na motoru dok gaz dodam ja, dimi se cijela ulica, ljudi misle kraj je svita, preletela je svemska raketa. Na motoru dok gaz dodam ja, i ljudi misle kraj je svita, preletela je svemska raketa. Na motoru dok gaz dodam ja. Dokopanem ja, kada je pala bomba atomska, šarapis od koli mene, ruke, noge su zguljene. S motora dokopanem ja, šarapis od koli mene, ruke, noge su zguljene. S motora dokopanem ja, motorom biti sam ja, pijem ja i pije makina. Motor koče 100 oktana, ja sto čistim maligana, on benzina, a ja barel vina. Motor koče 100 oktana, ja sto čistim maligana, on benzina, a ja barel vina. Vidi motora, vidi mi ja, vuni čeka nas policija. Ak nas primu, pola bude suza, on garažu, a mene čeka čuza, zapišljivi par promila. Ak nas primu, pola bude suza, ona odpada, mene čeka čuza, zapišljivi par promila. Peljam se po friškom zraku, na pamet znam grabu saku, saki zavoj sako biltiju. Dok zabrinzam se smudi, opasno smo jako udi, ja i moja super makina. Dok zabrinzam se smudi, opasno smo jako udi, ja i moja super makina. I ja i moja super makina. Tibor Turkalj iz Križevaca predstavio nam je svoje staklarske radove. Posjetili smo Tibora Turkalja, koji se bavi izradom skulptura od stakla. O samom načinu rada otkrio nam je u prilogu. Radim znači, staklo koje nije isključivo za arhitekturu kako ga sad poznamo, nego je umjetničko staklo i radim ovakve stvari kakve ste sad vidjeli. Dakle, evo, na primjer ove dve slike, odnosno skulpture, su rađene tehnikom fuzije stakla, maska ili kalup, bilo kako se otisne u jedan materijal zvan fermikulit i on kasnije se stavi na njega staklo, zapali se peć na 840 stupnjeva i maska se odlije, evo,
na ovakav način, dosta precizno od lijeva. One su rađene u stvari kombinacijom više tehnika, kao što se svaka od ovih tehnika koje ste vidjeli može kombinirati jedna s drugom, lakiranje, fuzija, razbijanje. Naprimjer, ovaj rub je dosta interesantan, rađen je jednim alatom poznatim pod imenom čekić. Znači, lupa se i dobije se vrlo zanimljiv efekt. Istim principom rađena je i ova sama, znači promijenjen kalup. Ti kalupi se mogu raditi od gline, od koje kakvih tih materijala. I znači bilo kakav oblik se može dobiti, bilo čija glava, bilo kakav otisak. I ukratko je to. Tibor Turkalj rekao nam je kako je art saklarstvo pojam koji se sve češće koristi u Europi. Ali ne samo kao građevinski materijal, nego se sve više pretvara u umjetnost. Postoji bezbroj mogućnosti obrade stakla, znači od laminiranja, lakiranja, fuzije, pjeskarenja i ostalih. Staklo je vrlo, vrlo velim zahvalan materijal i stvarno na bilo koji način da se postoji mogućnost kombinacije svih ovih tehnika. Gdje se dobivaju vrlo zanimljivi elementi, detalji i kompletni radovi. Dakle, moram ovom prilikom, sad kad sam već na TV-u, reći da organiziram izložbu u Križevcima, u Toplicama i tako bude još nekih događanja vezanih uz to, pa se sve ovo može pogledati i uživo, jer dosta putem bilo kakvog prebacivanja medijim, bilo gdje da se pojavlja u medijima, staklo dosta gubi na samom izgledu, ono je u stvarnosti puno ljepše. Također se može kombinirati sa raznim oblicima rasvjete gdje se dobivaju isto vrlo lijepi efekti. Da li je to u boji, da li je to bijelo, da li je led, da li je obična žarulja. Sa svjetlom staklo zbog svoje translucentnosti i transparentnosti daje jedan poseban efekt. Posebno zanimljiv način obrade stakla je fuzija stakla, gdje se malo razilaze izrazi od onih izraza za fuziju što smo učili u srednjoj školi, gdje bi fuzija bila spajanje elemenata, a analiza razdvajanje. Kod fuzije stakla ne mora se nešto nužno spajati da bi bilo fuzirano staklo, može se jedno staklo samo otopiti i to se naziva fuzijom stakla. Posebno sam ponosan na ove glave koje smo počeo nedugo raditi. Dosta je zahtjevno izraditi takvu jednu glavu gdje postoji mogućnost u stvari dobivanja kompletnog tijela čovjeka od stakla. Dragi gledatelji, hvala vam što ste gledali rubriku o mojim radovima i pozivam vas da gledate sljedeću emisiju o drugim temama zanimljivim. Posjetili smo zabavnu večer Udruge samaca grada Koprivnice koja se održala u hotelu Podravina. U hotelu Podravina u Koprivnici Udruga samaca organizirala je zabavu za svoje članove. Tamo smo razgovarali sa predsjednicom Udruge samaca Koprivničko-križevačke županije gospođom Veronikom Halapa koja se predstavila sa načinom rada ove udruge u kojoj je na čelu već 11 godina. Kroz udrugu je prošlo već oko 120 članova, međutim imamo ih i umrlih, imamo ih onih koji su otišli, iselili se iz Koprivnice, a ovo što nam je ostalo to je 45, no međutim svi se lijepo slažemo, svi se lijepo družimo i jako puno radimo. Imamo dramsko, recitatorsku, literarnu grupu i radionicu. Tako da smo uvijek prisutni na podravskim motivima, to je jedna jako velika fešta u našemu gradu. Za dan grada, evo sad se to približava, 4. studeni. Isto tako smo i na renesansnom festivalu
svagdje se pojavljujemo sa našim predmetima koje izrađujemo na radionicama, a evo ovdje možete i vidjeti kako se inače svaku nedjelju družimo i jako nam je lijepo, imamo živu muziku, a život nama, starijoj populaciji, i brže i ljepše prolazi kad brinemo jedni o drugima, kad imamo s kim popričati i šta popričati. Dakle, samo članovi sa članskim knjižicama mogu biti samci. Imamo lijepih članova van Koprivnice, iz Bjelovara. Evo, imali smo jedan gospodin koji je dolazio 2 godine ovdje u Koprivnicu s nama se družiti, iz Bjelovara, i on nam je bome jednu našu članicu i odveo u Bjelovar i u svatovima smo bili. I da pozovem sve zainteresirane da dođu u nedjelju kada obilježavamo dan Martinja, odnosno krštenje mošta. Uvijek pripremimo svake godine lijepi, mali, kratki program i normalno po križevačkim štatutima, jer toga se moramo držati, pa izvolite, dođite, vidjet ćete kako će biti veselo. Hvala vam što ste pratili emisiju TV Obločec. Doviđenja!